U ovom videu objašnjavamo značenje biblijskih svetih dana i blagdana otkrivenih u Novom Zavjetu. Vidjet ćete kako svaki od 7 praznika prikazuje 7 glavnih koraka u Božjem planu spasenja za čovječanstvo. I samo kroz ovo razumijevanje možemo znati što Bog radi u svijetu i gdje smo mi u biblijskom proročanstvu. Prvi biblijski praznik u godini je Paša, koja ukazuje na žrtvu Isusa Krista i oproštenje naših prošlih grijeha koje dolazi kroz njegovu prolivenu krv. Predskazujući Kristovu žrtvu i njegovu krv koja pokriva naše grijehe, drevnom Izraelu je bilo naređeno da zakolju pashalno janje i namažu njegovu krv na dovratnike i nadvratnike svojih domova, kako bi anđeo smrti prošao preko njih. Konačni smisao ovih događaja ispunio je Isus Krist. Prva poslanica Korinčanima 5 stihova 7 kaže: doista je Krist, naša paša, žrtvovan za nas. U Otkrivenju 13 stih 8 on se naziva zaklanim janjetom od postanka svijeta. Osim što je Isus dao svoj život kao pashalno janje za cijelo čovječanstvo, dao je nove simbole kruha i vina s duhovnim značenjem svojim sljedbenicima da ih čuvaju, čak i nakon njegove smrti. U evanđeoskim izvještajima o Isusovoj posljednjoj paši sa svojim učenicima, on im je oprao noge i poučio ih da čine isto. Reče, dakle, ako sam ja vama oprao noge, trebali biste i vi prati noge jedni drugima, jer sam vam dao primjer da činite kao što sam ja vama učinio. Zatim je uzeo kruh i rekao, uzmi, jedi. Ovo je moje tijelo koje je zbog tebe slomljeno. Činite ovo meni na spomen. Zatim je uzeo malo vina i rekao, ova čaša je novi savez u mojoj krvi. Ovo činite kad god budete pili meni na spomen. Jer kad god jedete ovaj kruh i pijete ovu čašu, navješćujete smrt Gospodnju dok on ne dođe. Pranje nogu ukazuje na poniznost i stav služenja našeg Spasitelja koji trebamo odražavati. Beskvasni kruh koji se jede na pašu ukazuje na slomljeno tijelo njegove žrtve, čijim si ranama ozdravio, kako Petar kaže. Jer on sam uze naše slabosti i ponese naše bolesti. A vino ukazuje na njegovu prolivenu krv kroz koju imamo oproštenje naših prošlih grijeha. Ovo nas dovodi do drugog blagdana, dana beskvasnih kruhova, koji nas iz godine u godinu podsjećaju da izbacimo grijeh iz svojih života i da rastemo u karakteru i pravednosti Isusa Krista. Izlazak kaže da ćete 7 dana jesti beskvasni kruh. Uklonit ćete kvasac iz svojih kuća. 7 dana neće se naći kvasca u vašim kućama. Ne smijete jesti ništa kvasno. U svim stanovima svojim jedite beskvasni kruh. Postoje 2 glavna dijela ovog svetog razdoblja. Prvo trebamo ukloniti kvasac iz naših života, ali ne samo fizički kvasac. Također moramo ugasiti ono što kvasac simbolizira tijekom ovog vremena. I ako dopustimo Bibliji da tumači Bibliju, vidimo da kvasac predstavlja grijeh. Pokajanje je ispravan odgovor na Kristovu žrtvu za oproštenje grijeha i spasenje od smrti kroz njegovu krv. Drugo, Bog nam zapovijeda da jedemo beskvasni kruh tijekom ovih 7 dana. Ali ne samo fizički beskvasni kruh. Također ono što beskvasni kruh simbolizira tijekom ovog vremena, to je Isus Krist i njegova pravednost. Pročitajmo što je sam Isus naučavao tijekom i oko dana beskvasnih kruhova. U Mateju 16 stihova 6 je poučavao da se pazi i čuva kvasca farizeja i saduceja. U Ivanu 6 je rekao, ja sam kruh živi koji je sišao s neba. Bude li tko jeo od ovoga kruha, živjet će uvijeke. A kruh koji ću ja dati tijelo je moje, koje ću ja dati za život svijeta. Apostol Pavao je pišući nežidovskoj crkvi u Korintu tijekom dana beskvasnog kruha govorio o strašnom grijehu koji je prihvaćala cijela zajednica. Rekao je, nadimaš se i nisi radije tugovao. Tvoje veličanje nije dobro. Ne znate li da malo kvasca zakvasi sve tijesto? Drugim riječima, poput kvasca, grijeh koji su počinili učinio ih je oholima i napuhao ih. Umjesto toga, trebali su biti poniženi i žalosni zbog svog grijeha. Možete zamisliti razliku između štruce kruha s kvascem i beskvasnog kruha. Nastavio je dakle, očistite stari kvasac, da budete novo tijesto, jer ste doista beskvasni. Drugim riječima, uklonili ste fizički kvasac iz svojih domova. Sada izbacite duhovni kvasac grijeha iz svojih života i postanite nova osoba. Nastavio je govoriti ovoj poganskoj zajednici da održi blagdan, ali ne samo fizički dio. Također moraju primijeniti i duhovni aspekt. Zato svetkujmo svetkovinu ne sa starim kvascem, ni s kvascem zlobe i zloće, ali s beskvasnim kruhom iskrenosti i istine. Sljedeći korak je 3. blagdan, dan duhova. Ukazuje na dio Božjeg plana kada je njegov narod primio njegovog svetog duha. Ovaj sveti dan poznat je i kao blagdan prvina ili blagdan tjedana. U drugom dijelu apostolskom čitamo:
Kad je došao dan Pedesetnice, svi su bili jednodušno na jednom mjestu i bili su ispunjeni Duhom Svetim. Samo je 120 učenika u početku primilo Božjeg duha, iako je Petrova propovijed nadahnula da ih se još više doda crkvi. Rekao je mnoštvu: obratite se i neka se svatko od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha i primit ćete dar Duha Svetoga. Bog daruje svoga duha onima koji se pokaju i krste, ali Bog ne poziva sve Isusu Kristu u ovom trenutku. Isus je rekao u Ivanu 6, stih 65, nitko ne može doći k meni ako mu to nije dao moj Otac. Zbog toga je dan duhova poznat i kao blagdan prvih plodova. Vjerni, pokajnički, poslušni pojedinci koji su postali pravedni po krvi Isusa Krista i koji su primili Božjeg duha nakon krštenja i polaganja ruku, prvi su Božji plodovi. To možemo vidjeti u Otkrivenju 14, stih 4, gdje stoji: ovi su otkupljeni između ljudi, kao prvine Bogu i janjetu. I kod Jakova 1, stih 18, gdje su nazvani nekom vrstom prvina njegovih stvorenja. Od ovog svetog dana vidimo da Bog trenutno radi s vrlo malom skupinom ljudi, prvinama, prije Kristova povratka. Ali kao što ćemo vidjeti na 6. i 7. festivalu blagdana Sjenica i posljednjeg velikog dana, Bog će na kraju svoj duh učiniti dostupnim svima koji su ikada živjeli i koji su ga voljni primiti. Ali prije toga imamo 4. korak u Božjem planu, oslikan blagdanom truba. Ovaj sveti dan prikazuje jednogodišnje razdoblje neposredno prije Isusova povratka, koje se naziva Dan Gospodnji, tijekom kojeg će 7 trubačkih zala iz Otkrivenja biti pušteno na čovječanstvo. U Starom Zavjetu trube su se koristile u nekoliko svrha, uključujući 2 ključna razloga koji se odnose na blagdan truba. Jedna je najava skorog rata i razaranja, a drugi je krunidba kralja. Svaka od 7 truba iz Otkrivenja najavljuje razorno uništenje koje će doći na čovječanstvo. Otkrivenje 8 stih 6 kaže: 7 anđela koji su imali 7 truba pripremilo se da zatrubi. Zatim čitamo o uništenju koje će uslijediti u ostatku 8. i 16. poglavlja. Otkrivenje 11 stih 15 opisuje zvuk 7. trube. Tada zatrubi 7. anđeo i začuše se jaki glasovi na nebu govoreći: kraljevstva ovoga svijeta postala su kraljevstva našega Gospodina i njegova Krista, i on će kraljevati u vijeke vjekova. Nakon ove objave kralja nad kraljevima, izlijevaju se konačne hrabre presude kao dio konačnosti 7. trube. Ova posljednja truba također će biti vrijeme prvog uskrsnuća. Pavao je napisao: svi ćemo se promijeniti u tren oka na posljednju trubu, jer će zatrubiti i mrtvi će uskrsnuti neraspadljivi, a mi ćemo se promijeniti. Mnogi u svijetu neće u potpunosti razumjeti što se događa u ovom strašnom vremenu, ali će vjerni kršćani razumjeti jer drže blagdan trublji. 5. korak Božjeg plana prikazan je danom pomirenja. Ukazuje na to da je Sotona đavao uklonjen tako da više ne može varati čovječanstvo i čovjek konačno može biti jedno s Bogom. 16. Levitski zakonik opisuje ritual na ovaj dan koji uključuje 2 koze. Jedan je bio za Gospodina, koji je trebao biti žrtvovan kao žrtva za grijeh, dok je drugi bio odabran kao žrtveni jarac, ili točnije, zazel, koji je trebao imati grijehe ljudi i krivnju povezanu s tim grijesima, položenu na svoju glavu i pustiti je u pustinju. Prvi jarac ukazivao je na žrtvu Isusa Krista, koja čini pomirenje za grijehe koje smo počinili. Drugi jarac je nagovijestio što će se dogoditi Sotoni đavlu kao dio Božjeg plana na kraju svijeta. A prvo će biti zavezan u rupi bez dna 1000 godina, a na kraju će biti bačen u ognjeno jezero. Zašto je ovo dio Božjeg plana? Sotona, kojeg je Isus nazvao vladarom ovoga svijeta, nije prevario samo nekoliko ljudi, nego cijeli svijet, kao što vidimo u Otkrivenju 12 stihova 9. Pod njegovim velom laži, ljudi i nacije su se bunili protiv Boga posljednjih 6000 godina ljudske povijesti. Nakon povratka Isusa Krista i konačnih hrabrih presuda 7. trube, Sotona đavao bit će vezan 1000 godina da pripremi svijet za vladavinu Isusa Krista i njegovih svetaca. Otkrivenje 20. opisuje prizor. Tada sam vidio anđela kako silazi s neba s ključem od bezdana i velikim lancem u ruci. Uhvatio je zmaja, staru zmiju koja je đavao i Sotona, i svezao ga je na 1000 godina i bacio ga u bezdan, zatvorio ga i zapečatio na njemu kako bi zaveo narode nema više dok se ne završi 1000 godina.
Na kraju, nakon 1000 godina, Sotona će biti pušten nakratko, zatim bačen u jezero ognjeno i sumporno, gdje će se mučiti dan i noć zauvijek. Tih 1000 godina je 6. korak u Božjem planu i oslikava ih blagdan sjenica. Uz čovječanstvo poniženo nevoljom i danom Gospodnjim, Isus Krist koji se vratio kao kralj kraljeva i gospodar gospodara, vjerni sveci koji su uskrsnuli, a Sotona đavao zatvoren od čovječanstva, blagdan sjenica predstavlja 1000 godina vladavine Isusa i njegovih svetaca, poznata kao mileniji. Ponavljajući to u otkrivenju nakon što je Sotona uklonjen, kaže se: i vidjeh prijestolja, i sjedoše na njih, i povjeren im je sud, i živjeli su i kraljevali s Kristom 1000 godina, i oni će biti svećenici Božji i Kristovi, i vladat će s njim 1000 godina. Tijekom tog vremena, Bog će učiniti svoj duh dostupnim svima onima koji predaju svoj život Isusu Kristu, nakon što se njihov otvori istini. Bit će to vrijeme mira i blagostanja, kakvo ovaj svijet nikada nije poznavao. Po ovom vremenu, Bog kaže u Jeremiji 31 stih 33: ja ću biti njihov Bog, a oni će biti moj narod. On također kaže u Izaiji 61: i oni će ponovo sagraditi stare ruševine, i oni će podići prijašnju pustoš, i oni će popraviti razorene gradove, pustoši mnogih generacija. Vječna će radost biti njihova. I vidimo u Zahariji 14 da će Gospodin biti kralj nad cijelom zemljom, i dogodit će se da će svi koji preostanu od svih naroda ići iz godine u godinu da se klanjaju kralju, Gospodu nad vojskama, i obdržavati blagdan sjenica. Nakon tisućljeća dolazi 7. i posljednji korak u Božjem planu, otkriven posljednjim velikim danom. Ovo je 8. dan zapovjeđen u Levitskom zakoniku 23 stiha 36 da se poštuje nakon 7 dana blagdana sjenica. Ovaj dan očekuje drugo uskrsnuće na kraju tisućljeća. Otkriven je 11. stih kaže: tada sam vidio veliko bijelo prijestolje i onoga koji je sjedio na njemu. I vidjeh mrtve, male i velike, kako stoje pred Bogom. I mrtvima je suđeno prema njihovim dijelima. I more predade mrtvace koji bijahu u njemu. I smrt i had predadoše mrtve koji bijahu u njima. Isus je govorio o ovom budućem vremenu kada će se ljudi iz svih generacija koji nisu poznavali istinu podizati jedni uz druge. Također je zabilježeno u Ivanu 7 stih 37. Posljednjeg dana, na veliki dan blagdana, Isus je stajao i povikao govoreći: ako je tko žedan, neka dođe k meni i neka pije. Tko vjeruje u mene, iz njegova će srca poteći rijeke žive vode. Upravo u ovo vrijeme će Božji duh i prilika da dođu Isusu Kristu biti otvoreni svima koji su ikada živjeli, dok se neće svi odlučiti predati Bogu. Petar kaže da Bog ne kasni sa svojim obećanjem i da ne želi da itko propadne, nego da svi dođu do pokajanja. A Pavao je rekao da Bog želi da se svi ljudi spase i dođu do spoznaje istine. Svakome će se ponuditi prilika spasenja. Pitanje kada je jednostavno pitanje vremena. Oni koje on sada poziva na pokajanje dio su prvih plodova prikazanih danom pedesetnice. Neki će se odazvati Isusu Kristu tijekom tisućljeća. I Božji će se duh izliti na one koji prihvate Isusa Krista i Božji način života tijekom suda velikog bijelog prijestolja. Stoga je Bog pravedan. A oni koji nikada nisu imali priliku saznati istinu o spasenju prije nego što su umrli, konačno će imati svoju priliku na sudu velikog bijelog prijestolja. Rimljanima 2 stiha 11 izjavljuje: kod Boga nema pristranosti. Blagdani i sveti dani izražavaju nevjerojatan plan koji je Bog smislio za čovječanstvo od početka stvaranja. Značenje je duboko i kada se razumije, ponizno je smatrati da je On sve ovo učinio za sve nas zbog svoje velike ljubavi prema nama. Nadamo se da je ovaj video bio od pomoći. Misija nam je povećati naš kanal na 300.000 pretplatnika i voljeli bismo da se pretplatite ako cijenite naše video zapise. Za više resursa možete pogledati opis. Izrađujemo ove video zapise kako bismo vam pomogli razumjeti svoj svijet kroz stranice Biblije. Hvala na gledanju.